Dakle, Damiru je posthumno dodijeljena nagrada grada Siska za doprinos u glazbi i uopće umjetničkom stvaralaštvu u gradu Sisku. Uglavnom, sasvim sigurno da je to trebao primiti za nekih 25-30 godina i upravo to je trebao primiti on, a ne ja. Iako sam iznimno zahvalna gradu što je prepoznao cjeloživotno djelovanje, rekla bih da je Damir u ovih nekakvih 25 godina koliko smo on i ja skupa i u tih 20 godina koliko je postojao naš jazz klub napravio možda više nego netko za 10 života. On sam je znao reći da je, čak smo u stvari ovo prošle ljeto razgovarali, da kad se osvrne iza sebe, nevjerojatno kako smo započeli takvu jednu temu, da kad se osvrni za sebe da je u potpunosti zadovoljan onim što je postigao. I da u stvari više nema neku posebnu želju niti s kim bi nešto zasvirao, niti što bi novo stvorio. Oduševljen nekako sa svojim okruženjem, s onim što smo stvarali unazad tih 25 godina, sa svojim dečkima s kojima je svirao, kako ih je nazivao braćom po glazbi, napravio je taj svoj zadnji album koji bi trebao doskoro ugledati svjetlo dana i nazvali smo ga evo skupo u dogovoru s dečkima Smile, koji je prvotno bio, trebao imati jedan drugačiji radnog naziva, je bio Memories of Django Reinhardt. Međutim, obzirom da Damira više nema, nama se učinilo, a pjesma Smile se nalazi na tom zadnjem njegovom albumu, koji je, i kako je sam govorio, kruna njegovog djelovanja. A taj Smile je nekako bio light motiv njegovog čitavog življenja i našeg nekog zajedničkog življenja u kojem sam uistinu uživala. Kad se osvrnem u tih 25 godina, mogu reći da je na život bio baš zabava. A počeli smo za stvarno 2005. kad se otvorio jazz put, znači naša suradnja i njegov bend se pokrenuo u stvari 2005. nakon što je on prekinuo suradnju sa tog klubom Zagreb. Mi smo se inače upoznali 3-4 godine ranije kad smo imali pokušaj napraviti nešto prije od kluba Zagreb u stvari, ali njegove obveze sa Soul Fingersima i moje sa zabranjenim pušenjem su bile toliko neuskladive da smo se nekako kao napravili jednu odgodu toga i rekli vidimo se uskoro u nekom sljedećem životu, a neki sljedeći život se dogodio, mislim, na sceni Amadeu u Zagrebu, kada je bio jedan od zadnjih koncerata Hot Kluba, gdje sam ja došao na koncert vidjeti što rade i kako rade, i on mi nakon svirke rekao, čuo onaj, uskoro ćemo se čuti, imam neke ideje. Da vidimo kako džezer vozi. Dobre. Damir je, osim tog nekakvog glazbenog dijela, strasno uživao u tom životu, izdvajajući svaki svoj trenutak. Uživali smo recimo u noćnim vožnjima kroz Baniju, pa bismo se zaletjeli tu i tamo negdje u neki drugi kraj Hrvatske koji bismo voljeli upoznati. Voljeli smo ribariti on posebno. Volio je biljar. Košar koju je volio, u kojoj je bio izvrstan, volio je silno izazvati Zorana Čuturu na trice u kojima je se prijetio silnom pobjedom. Volio je noćne brodove u Rovinju, ribarice u Rovinju u koje se upuštao, tako da to je stvarno bio jedan lijep i bogat život. Jednostavno, bio je strahovito dinamično, to je bilo 15 godina kao u nekom, kao u nekoj raketi. Svaki dan je bio anegdota, svaki put je bio anegdota, svaka benzinska pumpa imala svoju priču. Damir je bio živa zabava. Nikad nije bio miran, uvijek je nekako znao napraviti. Ako je bilo premirno, uvijek to nije moglo dugo trajati, zato što nije moglo funkcionirati u takvim uvjetima. Uvijek je tražio nekakav mali
kleš, što bi rekao, neku situaciju u kojoj bi se mogli s nekim sprdati. Niko nije ostao dužan. Ni njemu, ni on, nikom nije ostao dužan, iskreno. U stvari smo se upoznali na vjenčanju moje prijateljice. A onda su i oni malo, tada je svirao sa jednim lokalnim bandom Trio Quattro, koji su gostovali isto na tom vjenčanju. Onda su se oni u jednom trenutku malo popeli na pozornicu i tu smo započeli nekakav razgovor. Sprijateljili smo se, prvo smo se prijateljski družili nekoliko mjeseci. Onda smo se zaljubili, iako je to negdje vjerojatno zatinjalo od samog starta. I eto, i 25 godina smo baš lijepo živjeli. Jel idemo? Ajde, zagrli me. Ajde, doći, zagrli me. Ajde. Naš se Django došetao do jazz kluba prije točno 6 godina. Sad smo nedavno proslavili 6. rođendan. Mislim, mi smo to procijenili da bi to mogao biti njegov 6. rođendan, jer se skrivao ispod pozornice jazz kluba. I onda je Damir rekao, što kažeš na to da sjedili smo s njegovom mamom, da ga usvojimo. I jednostavno smo ga odveli provjeriti da li je čipiran, nije bio, i odlučili smo da postane članom naše obitelji. Damir mu je naravno dao ime Django, što bi drugo bilo. I tako da je već, evo, 6 godina dijelom naše obitelji. Marijana, ja i dečki smo se zapitali je li uopće moguće nastaviti sa takvim radom, jer ima takvu individu pored sebe, ispred sebe, je u stvari kao neka i zaštita za sve druge. Oni u stvari prima na sebe, oni voli pažnju, oni voli svjetla kamere i njemu je to strašno dobro išlo. Mi smo se u stvari dobro snalazili u ulozi njegovih pomoćnika, ljudi sa strane. I okej, okay, ja sam dugo u bendu bio, pa sam možda imao malo više pristupa i saznanja i nekako smo bolje možda surađivali, jer je ta suradnja bila neprekinuta, ali kad bi pomislili šta on želi, ja nekako mislim, i Marijana misli, da bi bilo dobro da radimo dalje. Jer mislim da ideja nije stvar čak ni samo u bendu, stvar je u ideji. Ako on promovirao tu ideju sigurno 20 godina, znači kad sam zalijepio za Gypsy Swing, to je već preko 20 godina, on je odlučio ne samo Gypsy Swing, nego i jazz, nego i festival, nego i klub, sve staviti nekako na kartu. On je upisao Sisak, što svi kažu, na kartu svijeta po jazzu, i mislim da bi bilo možda nepravedno spram svih koji su koji su sudjeli u tom procesu da se sad ta priča prekine. Ben funkcionira, naravno da Ben funkcionira, samo što naravno da fali i on kao lider benda, i da to sve fali nam, malo nam fali te energije, ali iskreno pokušat ćemo i vidjet ćemo je li to štima. Imat ćemo neke koncerte uskoro, pripremali sam, imat ćemo za par dana koncert u Pakracu, u kojem ćemo prvi put u stvari svirati taj čisti Gypsy Swing program bez njega. I za 8. mjesec pripremamo neke koncerte njemu čast, koji se poklapaju sa njegovim rođendanom. I onda ćemo kroz tih par mjeseci vidjeti li to uopće funkcionira. Naš se u stvari život isprepleo i emotivno, i obiteljski, i poslovno. U potpunosti je satkan bio međusobno. I te 2005. godine, kad smo u stvari, mi smo bili u Rovinju, kojeg smo voljeli nazivati našim drugim domom, kada je on meni predložio, što kažeš na to da pokrenemo jazz klub u Sisku. I veoma odlična ti je to ideja, sigurno ćemo od nje jako dobro živjeti. Ali sjećam se, danas je to ljeto i Boško Petrović je mene pitao da li ga uistinu podržavaš u toj samoubilačkoj ideji. Tad je ispričao onu anegdotu da jedanput, neritko je to znao i za televiziju reći, kako su nam često bila televizija i u jazz klubu, da od jazz kluba možeš odlično zaraditi, tako da ako uložiš 2 miliona, sigurno ćeš zaraditi jedan.
Međutim, nismo ni pokrenuli ga u cilju da bismo mi nešto profitirali od toga. To je nekako postao neki drugi naš dom, glazbeni dom, u koji ćemo oplemeniti s nekim svojim stvarima, a unutra privući mnoštvo Siščana i onih izvan Siska, koji će poželjeti zaviriti u taj prostor da bi se uistinu osjećali kao doma. I tako je to i izgledalo. Nakon ovog potresa koji je pogodio između ostalog i jazz klub i zgrada dobila crvenu oznaku neuporabljivosti, to mi je nekako bio znak da je u stvari nema potrebe da se sili. Mislim da bi se i ja emotivno silno potrošila, jer jazz klub je bio dan, jer jesam njemu bila potpora i jesmo to zajednički gurali, ali bez njega kao mog stalnog dua to bi bilo preteško i izgubila bih se sasvim sigurno u tome. A jazz festival je nekakav nastavak koji će očuvati tu njegovu priču, njegovo ime. I ono što je on sa radošću stvarao iz ljeta u ljeto, on je stvorio osim tog vrhunskog umjetničkog umijeća, imao i odličan produkcijski. Pa bi se dao cijelim, inače se u svemu davao vrlo snažno, strastveno, emotivno do kraja, kako to valjda umjetnici znaju. Valjda mi je zato tako življenje bilo i zanimljivo. I logičan je bio nastavak da nastavimo i taj jazz festival, naravno uz potporu i njegove obitelji, svoje, naše zajedničke, njegovih dečki, Gorana Brebrića koji mi je stalna tehnička potpora i općenito organizacijska i prijatelj, prvotno Damirov, pa u stvari naš zajednički. Tako da će jazz festival se nastaviti kao Dani jazza Damira Kukuruzovića i složili smo ga kompletnog, gdje će početi 4. srpnja i završit ćemo ga 10. srpnja u atriju Gradskog muzeja u Sisku. A nakon toga ćemo se baciti u promociju novog albuma, nazvanog dakle Smile, koji evo još dogovaramo završnicu njegovog dizajna, gdje će dizajn radi isto naš Siščanin Igor Kelčec. I na Damirov rođendan bi trebala biti promocija na ljetnoj sceni kazalište 21. Ako nam to vremenske prilike dozvoli, ukoliko ne, preselit ćemo se u dvoranu INA rafinerije nafte u Sisku. U svakom slučaju svoj su dolazak već potvrdili i Zoran Predin i Miro Ungar i Vesna Čipčić, naša draga prijateljica, rominska naša prijateljica. Pa Damir je silno volio Sisak. Mislim da je zbog, to sam rekla i na dodjeli nagrada, s obzirom na svoje umijeće mogao je svirati, živjeti, raditi, stvarati u bilo kojem kutku ovoga svijeta. Ali je Sisak bio mjesto koje je ljubio iznad svega i vjerujući u ono što on radi. Uvijek je to i govorio, da u stvari vjerovati u ono što radiš, ne treba zato misliti da je tuđi put pogrešan. On je u svoje silno vjerovao i to se pokazalo dobro.